Svake noći Boga za te molim, pivajući kamenu i drači. Croatio, ka mater te voli, umorna si, samo mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve đardine neka mi te kite. Znamo narodno, lako je biti general poslije bitke, ali nije to uvijek lako. Kako bi generalima poslije bitke u Hagu, kako bi Gotovina bio pravi general za vrijeme bitke i nakon nje. Ovo je nešto što može samo poželjati, sanjati, ali vidjeti teško očekivati, znajući s kime posla ima. Ovim Bog od ko zna koji puta dokazuje da nas ljubi, da smo njegov narod, preziđe kršćanstvo u borbi protiv Turaka. Treba nam čudo Gospode, a prisjetimo se kad se prvo čudo dogodilo na svadbu Kane i Galileckoj. Tamo je majka Marija, čiju su brodicu branitelji oko vrata nosili do Domovinskog rata. A ona reče, što Boga rekne učinite. Da. A šta on kaže? On je savjestan u svojim vršenju svojih dužnosti. On još nešto reče. Kucajte i otvorit će vam se. Nije kazao pokućaj, kucaj. Mnogo se pucalo na Božje srce i otvorilo se. Otvorilo se. Snovi postadoše stvarnost. Oslobađaju se naravno generali. Ali još uvijek mnogi branitelji žane, mnogi nedužni. U ime domoljubnog i rodovnog dijela hrvatskog naroda od srca vam izražavamo zahvalnost za hrabrost koju ste pokazali obrani hrvatske domovine. Gospodine generale, čekamo vas. Čuli ste vi taj zov? Slušali vas branitelji, a vi poštivali njih. I zato ste se odazvali. Evo me, stižem. Croatio, iz duše te ljubim, ja te volim ka i mati dite. Croatio, iz duše te ljubim, ja te volim ka i mati dite. Još se sjećam onih riječi što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, to je kamen, maslina i drača. Nek te rani korak kruva, kapija vina, zrno soli. Nek ti kuši bude svina, al Hrvatsku si ne voli. Pisme će ti pivati slavu, svirat će ti moje matke. Svaku stopu ove zemlje, kad odrasteš voljeni prsi. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad